Bosni i Hercegovini. Kako gledate NATO? Je li, može li se u diplomaciji u ovakvim situacijama mala država na takav način boriti za neki svoj interes? Mislim da moguće članstvo Finske i Švedske u NATO-u treba odvojiti od aspiracija, ambicija Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji i NATO, što mi snažno naravno podržavamo. Evo, zapravo vi ste potaknuli to pitanje izjave predsjednika koje je polučilo veliki broj poziva. Jučer sam razgovarao s finskim ministrom. Evo, prije pola sata me nazvala švedska ministrica koja je također izrazila zabrinutost zbog predsjednikovih izjava kojom uvjetuje, upravo kako ste vi rekli, članstvo promjenom izbornog zakona u Bosni i Hercegovini koje mi naravno snažno podržavamo. Međutim, članstvo, moguće članstvo Švedske i Finske je jedno koje nije spojivo s Bosnom i Hercegovinom, imajući u vidu da su i Finska i Švedska zemlje partneri i činjenicom da su da postoji visoki stupanj kompatibilnosti u vojnom i naravno u političkom smislu. Kao zemlje članice Europske unije mi dijelimo iste vrijednosti, one su također i pretočene u NATO, u reformirani NATO koji je nekada klasično obrambeno vojnog saveza, sada i politički vojni savez. Izrazio sam podršku hrvatske vlade politici naravno otvorenih vrata, što je zapravo jedan strateški smjer širenja NATO-a na one zemlje koje izraze spremnost, koje su ostvarile visoki stupanj standarda.